Biciklisti iz cijelog svijeta odvozili su prvu etapu četvrtog izdanja biciklističke utrke Tour of Croatia, a do cilja u Koprivnici prvi je stigao 24-godišnji talijanski biciklist Nicolo Bonifacio, član tima Bahrain Merida. Na trasi od Osijeka do Koprivnice dugoj 227 km ni kiša ga nije uspjela spriječiti da osvoji crvenu majicu, u kojoj kao ukupni pobjednik prve etape već sutra nastavlja iz Karlovca do Zadra. Dodajmo kako je zelenu majicu dobio rumunjski biciklist Emil Dima i to za najbolji rezultat u brdskim ciljevima, dok je najboljim mladim vozačem do 23 godine proglašen Jon Božić iz susjedne Slovenije. Za sve natjecatelje ukupno njih 130 koprivnička je publika pripremila doček na Zrinskom trgu, a spektakularnu atmosferu s ovog najvećeg sportskog događaja za Koprivnicu pogledajte u nastavku.